Ugovor o sanaciji 172 kuće na području općina Odža, Koraše i Domaljevac Šamac potpisali su zamjenik predsjednika Kuvajtskog crvenog polumjeseca i izvođača radova Vinković d.o.o. Prije 3 mjeseca smo bili u Bosni i Hercegovini i sami vidjeli strahote koje su nastale zbog poplave. Zato je vlada države Kuvajt donirala $1 milijun, a mi smo tu da obnovimo 172 kuće. Plan je da se to učini u roku od 90 dana. Veleposlanik Kuvajta u Bosni i Hercegovini je naglasio kako je kuvajtski emir Sabah el Ahmed el Džabar es Sabah nedavno dobio priznanje od Ujedinjenih naroda za humanitarno angažiranje. To je velika čast, ali i obveza za državu Kuvajt, podvukao je. Ova donacija samo poručuje kako sve države trebaju pomagati i ovo je samo mali znak pažnje. Kuvajt je obećao pomoći svim područjima u Bosni i Hercegovini. Trudimo se izravno pomoći ljudima bez posrednika i bez obzira na vjeru i naciju. Kuvajčanima su zahvalili državni ministar za izbjeglice i premijer Županije Posavske. Zahvalio bih vam se svima u svoje osobno ime, u ime građana Županije Posavske. Sve 3 nacionalnosti i sve 3 religijske konfesije. Ja smo imali zahtjev od gospode iz ambasade da bude jedna multietnička sredina u BiH. I ovo je prva pomoć jedne inozemlje u Posavini uz sve one priče o novcima koji su trebali doći po osnovu briselske konferencije. Ovo je prva zemlja koja je došla i pomogla građanima Županije Posavske. Šteta od poplava u Županiji Posavskoj je procijenjena na 350 milijuna eura. Prva inozemna donacija u novcu, ne treba posebice naglašavati, dobro će doći u obnovi života, ali će i ohrabriti ljude i uliti im novu nadu kako će pomoći u obnovi života na ovom području ipak biti.